S radošću vas pozdravljam, jer 3 godine sam ovdje radio, pa sam vrlo senzibilan spram Vukovara. I zato vas pozdravljam, ali pozdravljam vas u ime Branimira Glavaša, s kojim sam danas imao prigodu biti 14 minuta i 59 sekundi. Pozdravljam vas u ime njegovo. Pozdravljam vas, jer danas smo pričali o onome što se događa u Slavoniji i Baranji, šta ćemo raditi u idućih nekoliko dana. I rekao mi je, pozdravi Vukovarce, jer oni su dobro znali kada i u kojem pravcu krenuti. Jasno da vam večeras želim reći da dosta je Vukovaru pravaca Pere Mlinarića i Čuljaka i takih. Jasno moramo reći dosta. Dosta ih SDP-u i HDZ-u. Jer Slavonija za vrijeme i jedne i druge vlade nije ništa dobila. Slavonija i Baranja kaže dosta. Idemo nekim novim pravcem. Jer Slavonija i Baranja kuca za HDSSB, kuca za Slavoniju i Baranju. Jer slavonske i baranjske ruke znače novac za Slavoniju i Baranju. I večeras da smo došli sa nagradnom igrom i da vas pitamo kojih je to 28 saborskih zastupnika predstavljalo Slavoniju i Baranju. Siguran sam da ih ne bi znali 4 nabrojiti, a svih 28 ne bi ni Šeks znao nabrojiti i da je trezan. Ne bi. I zato Slavonija i Baranja treba brinuti čestite i poštene, a to će Vukovar znati učiniti. I večeras me pitaju ljudi, vidimo Vukovaraca, vidimo jučer je bio skup HDZ-a veći. Pa je, večera su se neki uplašili, ali se za vrijeme izbora 25. neće uplašiti i jasno će zaokružiti glasački listi za HDSSB, jer to znači novac za Slavoniju i Baranju, jer sastavljanje iduće hrvatske vlade nema bez ruku HDSSB-ovaca. I zato postajemo najjača regionalna opcija u Hrvatskoj koja će se boriti za ovaj kraj. Za sve one projekte koje smo kroz naše sekcije predlagali u prošlim godinama. I zato želim svima puno sreće, puno zdravlja, obija Božeg blagoslova i neka nam živi jaka i snažna Slavonija i Baranja, što znači jaka Republika Hrvatska. Živjeli! Hvala! Dobro vam veče, građani ne samo Vukovarsko-srijemske županije, nego i svih županija koji su ovdje večeras nazočni. Boje nas se ovdje u Vukovaru, jer jedva smo dobili mjesto da vam se možemo predstaviti. Nije samo ovih dana strah. Strah je sve ove 4 godine. Sjetite se kako su zabranjivali prosvjede na Markovu trgu. Sjetite se kako su i našem utemeljitelju gospodinu Branimiru Glavašu zabranjivali javnosti da dođe, da se uvjeri da je Branimir Glavaš nevin. Evo u ovo predizborno vrijeme sutra u Zagrebu se odvija suđenje Branimiru Glavašu. Znate što su napravili? Sutra taj postupak prestaje, da hrvatska javnost ne može se i sama uvjeriti kako je general Hrvatske vojske Branimir Glavaš nevin. Zatvaraju vrata suda jer upravo od sutra obrana je trebala početi dokazivati, izvoditi dokaze, nažalost izvoditi dokaze da je nevin. No njima na dušu. Neće ovdje više dobiti glasove. A mi svi budimo svjesni da Slavonija i Baranja sa ovih 5 županija i sa 2 izborne jedinice daje u Hrvatski sabor 28 zastupnika. Uzmimo sudbinu u svoje ruke, izađemo na izbore i ne dajmo glas niti HDZ-u, niti SDP-u, jer smo se uvjerili da oni o Slavoniji i Baranji računa u ovih 17 godina nisu vodili. Dajmo glas HDSSB-u, ljudima sa Glavaševe liste, 28 zastupnika koliko Slavonija i Baranja može poslati u Hrvatski sabor je snaga. Omogućite nam tu snagu
da radimo za bolje sutra, za Slavonca i Baranjca, za Slavoniju i Baranju. Glas za HDSSB, glas je za bolju Slavoniju i Baranju, za bolji život. Glas za HDSSB, glas je za jaku Slavoniju i Baranju u jakoj Hrvatskoj. Hvala vam lijepo.